da sjećanja na Ivicu Šerfezija u istinu ne bljedi dokazala je do posljednjeg mjesta popunjena koncertna dvorana Vatroslav Lisinski. Nezaboravne pjesme poput Suze liju plave oči i Ruže su crvene još su jednom dotaknule srca publike i pokazale da je popularni Šerfa bio prvi hrvatski pjevač u kojem su se utjelovili svi zahtjevi estradne umjetnosti. Šerfez je bio čovjek koji je objedinio show, pjevanje, odabir dobrog komercijalnog repertoara, uvijek izgled, uvijek dobro dotjeran, frizura, smile, dobra konferansa, vicevi, šale, kontakt s publikom fenomenalan. Zec, koji je svirajući u pratećem bendu sa Šerfezijem obišao cijeli svijet, kaže da je uz popularnog pjevača naučio sve tajne show biznisa. Par put mi je prodao trikove kako gledat publiku s bine. Ne ono dole u pod, ono, nego uvijek veli, gledaj pola metra iznad zadnjeg reda. Zašto? Veli, jer onda imaju osjećaj svi da upravo njega gledaš. Zadarska pjevačica zabavne glazbe i danas se rado sjeća dana kad je u svom rodnom gradu prvi puta uživo slušala zlatnog dečka hrvatske estrade. On je mene na tom koncertu primio u ruke. Dakle, sam imala 5 godina, sam totalno pala u nesvijest. Ivica Šerfezi me drži, ljudi, pa ja to ne mogu vjerovati. Naravno, poslije 20 godina smo se upoznali baš osobno, upravo ovdje u Lisinskom, na jednom zajedničkom koncertu gdje sam mu ja tu anegdotu ispričala, ne mogu vjerovati. Svoje oduševljenje sakriti nije mogla ni diljem svijeta poznata Dubrovkinja, koja kaže da je koncert potvrdio kako se sjećanja nikome ne mogu oduzeti. Šerfa bio je izuzetan čovjek, mislim. Ja ne znam zašto moram bio, on je meni uvijek tu negdje. Nikad nije otišao, ne može, takvi ljudi jednostavno ne odlaze. Takvi ljudi su toliko među nama, bili jesu i ostat će. Kao najveće Šerfine kvalitete, Tereza izdvaja istinski šarm i jedinstven glas. Uvijek je govorio, Bašu, Bašu, ja imam Bašu, ja ne pjevam, ja Bašu dajem ljudima. Uvijek imao taj jedan nježni, tihi glas na granici da ga uopće ne čuješ šta govori. Koliko je snažan pečat ostavio na domaćoj glazbenoj sceni, svjedoče i mlađe generacije, koje u vrijeme kad je Šerfezi žario i palio estradom, još nisu bile ni rođene. Imam par pjesama koje volim, koje rado poslušam, ono, pojačam ih na radiju kad ih čujem. To su pjesme ono starog kova koje uvijek lijepo legnu, znaš, ono, na dušu i ono, svaka riječ je na mjestu, svaki ton je na mjestu. Međimurski na slavu uvjerava da su nekoć pjevači morali imati ono nešto, dok danas to nije slučaj. Postizali su uspjehe baš zbog njihove kvalitete i vokalnih sposobnosti, a danas svako može biti pjevač, kao što vidimo, ono, postoji studio i nekom puhne, iskešira dovoljno love i odmah evo ga album i pjevač. Mi ćemo novu Katalenićevu još dodati, kako dođe, tako prođe, a Šerfezijeve će pjesme Osvjedočili smo se živjeti vječno.